Blažena djevice Marijo, Gospo presveta, s punim pouzdanjem tebi se molim da mi pomogneš pronaći utjehu i snagu tijekom moje bolesti. Presveta Bogorodice, tvoja nježnost i ljubav su beskrajne. Kao majka i zaštitnica svih ljudi na zemlji, molim te da mi budeš pratnja u svim radosnim i žalosnim trenucima u ovom teškom periodu života. Daj mi da pronađem utjehu u tebi i svojoj obitelji, da me molitve osnaže i da mi se sreća usmjehne. Usmjeri me prema putu vjere, nade i ljubavi, kako bih se uvijek pronašla u skladu s Božjom voljom i s tvojim primjerom. Amen.